Kad bismo radili istraživanja, koliko je ljudi iz Slavonskog Broda i okolice možda otišlo u jednom dijelu naše povijesti u Ameriku i pokušalo živjeti novi život tamo. No, o Chicagu ćemo sada govoriti, iz Slavonskog Broda. Dakle, krenut ćemo preko mora do Chicaga, jer se ovoga tjedna u Zagrebu održava Chicago Week. Naše gošće su gospođa Sita Sonty, pomoćnica savjetnika za odnose s javnošću ambasade SAD u Zagrebu. Dobro jutro. Dobro jutro. I Marija Dugandzic-Pasic, spisateljica. Dobro jutro. Ja ću odmah reći, vaši roditelji su, dio vaše obitelji je zapravo otišao u Ameriku, da. Dio je rođen u Americi, a vi ste rođeni u Americi. Da, jesam, dijaspora Hrvatica, porijeklom. Govorite hrvatski, govorite engleski. Da. American da. English. American English, da, kako smo malo pričali, kroz nos iz Chicaga. Ja ću gospođu Sonty pitati kojim se povodom ovaj tjedan u Zagrebu obilježava kulturni događaj Chicago Week? Chicago Week je zapravo 3 dana i počinje danas jutros i predavači će predavati o 3 teme. Prvi dan danas, znači je dan gospodarstva Chicaga i predavači su, među nama imamo nekoliko američkih Hrvata zapravo iz Chicaga. Predstavnik gradonačelnika Emanuela iz Chicaga je Peter Peso. On će pričati o razvoju gospodarstva u Chicagu i o potencijalnim mogućnostima između naših gradova i zemalja. Onda državni tajnik Jesse White će pričati o ulozi privatnog sektora u razvoju zajednice u Chicagu. I konačno glavni direktor tvrtke United Airlines, isto američki Hrvat, Aleksandar Savić, i glavni direktor Atlantika Grupa, Emil Tedeski, će pričati o brendiranju u Chicagu i o društvenoj odgovornosti privatnog sektora za nas. Onda drugi dan je dan politike Chicaga. Predavači su pravni stručnjaci, profesor sa sveučilišta Northwestern Mark Iris i bivši državni pravnik, odvjetnik Joel Levin. Oni će pričati o skandalima, o političkim skandalima i o korupciji i o tome kako se suočavamo s tim skandalima u Chicagu. I mislim da će biti dosta zanimljivo u ovom trenutku, budući da su izbori pred vratima ovdje u Hrvatskoj. I sačuvali smo šećer za kraj. I to je dan kulture, 3. dan, to će biti u 4. Predavači su glavni kurator Muzeja suvremene umjetnosti u Chicagu i predstavnik iz područja arhitekture Greg Garmisa i konačno američka Hrvatica Marija Dugandzic-Pasic, koja je nedavno objavila knjigu, ona će pričati malo o tome sad. I konačno moram reći da u 4. na večer ćemo vidjeti na trgu tim 10 mladih koji se zovu Jesse White Tumblers. Oni su stvarno, oni su pravi fenomen u Chicagu. Osnovio je Jesse White ovaj tim. I oni su rekli ne nasilju i drogi. I oni su postali profesionalni izvođači koji se bave akrobacijom i hip-hopom. I to će biti zanimljivo mladima ovdje u Hrvatskoj, u Zagrebu. Nastupat će oni u ZKM-u u srijedu u podne, u školi u Dubravi u srijedu na večer, onda u 4. Na trgu u 7 sati. Na trgu Bana Jelačića. Tako je. Znači četvrtak i u srijedu. Srijeda na večer škola u Dubravi. Tako je. I 4. trg Bana Jelačića na večer u 7 Tako sati. Tako je. I ako mogu samo još jednu stvar reći, to je, moram priznati da ja sam iz Chicaga. Tako da je ovaj projekt jako zanimljivo i meni. I htjela sam podijeliti svoj život na neki način s mojim prijateljima ovdje u Zagrebu. Vi ste, gospođo Dugandzic-Pasic, napisali knjigu Hrvati čikaškog kraja, recimo. Mm-hmm. Kakva je to knjiga? O čemu govori? Ja sam skužila da nakon puno razgovaranja sa mojima kako su došli preko Austrije ili preko koje zemalja, da svaki imao svoj verziju svoje priče. I onda sam skužila da ipak treba to dokumentirati, a pogotovo starija generacija koja je nažalost umiru svake godine, a ti su ljudi koji su i gradili grad Chicaga, kopali, došli bez ičega i napravili nešto. I ja sam sjeme tih ljudi koji su došli u potrazi za American Dream. Kada su se Hrvati počeli doseljavati u Chicago? 1800s, kraj 19. stoljeća, tako da manje više je počelo sa misionarima, sa Franjevcima koji su došli, a utelijemili su i crkve koje su bili i koje još uvijek danas jesu dio naše organizacije. Razlog pošto ja pričam i jezik tako dobro i znam što se tiče moje korijene, preko folklorne grupe
i tečaj hrvatskog jezika, recimo svaki tjedan. Ja nisam znala engleski pričati, kad sam krenula u vrtiću. Da, vi kad ste rođeni u vašoj obitelji pričao se hrvatski. Hrvatski. Da, da. A onda ste krenuli u vrtić i tamo ste počeli učiti. Da, samo sam znala reći moje ime je Marija i broj telefona u slučaju da se izgubim negdje na engleskome. Kad sam ja bio mali, onda smo se svađali jel se izgovara Chicago ili Chicago, ali rekli ste ni jedan od ovih izraza. Ja uvijek ispravim moje Zagrebčanke ovdje da je to Chicago. Chicago. Chicago, malo kroz nos. Gospođo Sonty, zašto Chicago zovu vjetroviti grad? A to radi se zapravo o priči, o političkoj priči. Prije, ne znam, 150 godina, svi znaju da postoji veliki vjetar u Chicago, općenito govoreći, zbog jezera Michigana. Ali inače, Chicago je isto poznati grad po politici i po korupciji. I oni su rekli prije toliko godina da je bilo puno, ne znam kako se kaže, rumors. Glasina. Glasina, puno glasina. Znači, ljudi puno pričaju o političkom procesu, ali ne znamo ništa što je istina i što nije. I zbog toga, zbog puno priča, kažu da je Windy City. A, više zbog toga. Tako je. Vi ćete održati predavanje u sklopu tjedna obilježavanja Chicago Weeka. Kako i gdje? U 14:00 u Museum of Contemporary Art. Danas? U četvrtak. U četvrtak, mm-hmm. U Muzeju suvremene umjetnosti u 14:00. Da. O čemu? Od knjizi i taj povijest, te korijene naše koje su, i kao što sam rekla, nagradili grad Chicago. Na primjer, imamo bivšeg gradonačelnika Chicago, gospodin Mike Bilandžić. Hrvati su ga podržavali. On je rođen u dio Chicago gdje su pet čikaških gradonačelnika, uključujući bivšega Mayor Dalia. Mike Bilandžić. To zvuči kao Milan Bandić. Mike Bilandžić, da. Malo su se svi promijenili svoje ime, ali uglavnom Bilandžić na kraju je on, jer je lakše izgovoriti za Amerikanaca. Koliko Hrvata živi u Chicago? Trenutno broj 150,000. Sad to se isto ne broji koje se poudavo, i to je možda i čak i peta ili šesta koljena koji možda nema i kontakt sa našim ljudima, sa našim župama, ali recimo po župnim arhivama koje se krstio ili ženio u crkvama, tako smo negdje došli do tog broja. I za kraj, samo uskoro nam slijedi burzovno izvješće. Zauzmimo Wall Street. Nešto slično se dogodilo i u vjetrovitom Chicagu. Da, postoji protest i mislim da se radi o demokratskoj procesi općenito govoreći. To je prava američka priča. Svaki čovjek može izraziti svoje mišljenje što se tiče Wall Streeta, što se tiče politike u Washingtonu, i svi imaju to pravo, ja mislim. Ja, na kraju ovog razgovora mogu sve samo još jednom pozvati i malo da proguglaju i vidješ točne datume Chicago Weeka u Zagrebu, i nadam se da ćemo upoznati ovaj grad. Hvala vam lijepa. Hvala vam. A Karmela, jesmo ti dali dobar? Jako ste mi dali dobar šlagort. Mi isto protekli dana napeto pratimo što se događa na Wall Streetu. Dakle, ono što se događa na ulici zasigurno ima veze i reflektira se na ono što se događa unutar burzovnih zgrada. Pa pozivam Anu Franin, našu financijsku analitičarku, da nam jutros kaže što je novo na zagrebačkim svjetskim burzama. Ana, dobro jutro. Dobro jutro. Kako se jučer trgovalo i...